Poštovani gledatelji, 18. sati pratite središnje vijesti za Iran televizije. Evo što smo izdvojili. Damir Habijan, novi ministar gospodarstva i održivog razvoja. Sindikati podijelili koliko iznosi blagdanska košarica. Otvorena obnovljena gimnazija Tituša Brezovačkog. Damir Habijan potvrđen je kao novi ministar gospodarstva i održivog razvoja glasovima 77 saborskih zastupnika. Svemu je prethodila burna zajednička sjednica Odbora za gospodarstvo te Odbora za zaštitu okoliša i prirode, koja je trajala čak 6,5 sati. Donosimo neke najzanimljivije trenutke. Damir Habijan kao novi ministar već je u samom startu sebe sam učinio nebitnim na način da je brže bolje izbrisao svoje, ja ću se tako izraziti, slobodne fotografije, čime je pokazao koliko drži do sebe i svoje vjerodostojnosti. Damir Habijan vezan je sa gospodarstvom jedino u smislu što mu je bivši šef donirao kampanju i što kupuje regionalne medije po Hrvatskoj, pa će biti vrlo zanimljivo pratiti kakav tretman će imati Habijanov bivši šef u dodjeljivanju državnog novca njegovim medijima kako bi peglao imidž Habijanovom novom šefu, ovdje prisutnom Andreju Plenkoviću. Kolega Habijan je zdrav. Mogao bi biti ministar zdravstva. Kolega Habijan je kulturan. Mogao bi biti ministar kulture. Kolega Habijan brzo trči. Mogao bi biti novi ministar prometa. Ali pravi razlog zašto je kolega Habijan sada ministar gospodarstva i zašto bi bilo tko drugi to mogao biti je sljedeći. Jer postoji samo jedan ministar gospodarstva u ovoj vladi, a to je Andrej Plenković. I zbog toga je sva krivnja i odgovornost za plin, za cent i sve ostale pljačke koje se događaju u okviru tog ministarstva isključivo njegov. Gospodin Habijan je, kao što znate, pravnik, bavio se odvjetništvom dok nije postao zastupnik u ovom sazivu Hrvatskog sabora. Bavio se uglavnom pravom društava, dakle korporativnim pravom u okviru svojih aktivnosti, bavio se akvizicijama, spajanjima, dokapitalizacijama, različitim drugim pravnim procesima koji se odnose na ulaganja, dakle bio je ona vrsta odvjetnika i pravnika koji se bavi gospodarstvom. To je ono što je poruka u njegovom dosadašnjem stručnom i profesionalnom radu. Stabilno biramo trećeg ministra gospodarstva. Međutim, kao i obično u priči, to nije sve. Mi biramo trećeg ministra u resoru u kojem smo i financijski, ali i po tipu političkog utjecaja imali najveće afere u ove 3 godine. Aferu INA, u kojoj je 1 milijardu kuna iscurilo iz INA-e putem trgovine plinom, o kojoj još uvijek ne znamo ništa. Ja sam, kada smo razgovarali, rekao da se radi doista o izazovnom resoru, da se radi isto tako sigurno časne dužnosti, ali svjestan sam i odgovornosti koja ta pozicija obzirom na obim resora nosi. Jedino što buja u vašem mandatu je korupcija i korupcijske afere. Stoga ja vas pitam, ako je Filipović morao otići jer je birao čovjeka koji je radio protiv interesa vlade, zašto vi ne morate otići jer ste birali ljude koji rade protiv zakona i interesa Republike Hrvatske? Hvala vam. Zastupnice Glasovac, prvo te Milanovićeve laži, bolje vam je da ih držite za sebe. Ispast ćete u javnosti kulturni. Dakle, ponavljate laži, ekstremnog lažova na hrvatskoj političkoj sceni koji je kompletno promijenio političku kulturu i vi se zbog njega ovako ponašate. Ovaj primitivizam i divljaštvo Grmoje vam definitivno izvire iz modela retorike koju je vaš bivši predsjednik stranke nametnuo Hrvatskoj zadnje 4 godine nakon što je prevario birače i rekao da je normalan. Dakle, to je bit, to je vrlo važno da znamo. I onda bolje ne govorite takve laži radi vašeg dostojanstva. A Damir Habijan bio je glavna tema i konferencija za medije klubova zastupnika koji su se redale po saborskim dvoranama. Zastupnici kluba Fokusa i Reformista ne podržavaju novog ministra, te kažu kako ovdje nije riječ ni o Filipoviću, ni o Habijanu, već o Andreju Plenkoviću, jer kada imate 30 smijenjenih ministara, onda je to obrazac ponašanja za koji odgovara i čiji je pokrovitelj predsjednik vlade. Sličnog su stava i u Domovinskom pokretu, čiji predsjednik Ivan Penava kaže kako Habijan nema njihovu podršku jer je on samo nastavak loše Plenkovićeve politike.
Uoči rasprave i glasanja o novom ministru gospodarstva Damiru Habijanu, koji dolazi na mjesto smijenjenog Davora Filipovića, neki zastupnici oglasili su se na konferencijama za medije. Habijan tako nije dobio prolaznu ocjenu zastupnika Fokusa i Reformista, a ni onu Domovinskog pokreta. Iz jednog jednostavnog razloga, jer je riječ o kontinuitetu zapravo politike vlade Andreja Plenkovića, gdje je riječ o ne znam već kojem, čini mi se četvrtom ministru gospodarstva. Dakle, rade se ukupno 30. smijenjenom ministru jednoj i pol vladi Andreja Plenkovića, odnosno četvrtom ministru gospodarstva. Gdje je narativ cijele te priče takav da je točno na Badnjak, dakle 24.12.2016. godine, prije 7 godina, taj isti predsjednik vlade Andrej Plenković došao pred vas novinare i cjelokupnu hrvatsku javnost sa jednom vrlo važnom informacijom gdje nas je informirao da će vratiti INA-u u ruke, nazad u hrvatske ruke. Nažalost, od toga ne da nije bilo ništa. Nakon toga su niskom on i njegovi ministri doveli do isporuke sirove hrvatske nafte Mađarima, do zatvaranja rafinerije Sisak, do onih nevjerojatnih afera ministra Horvata, potpredsjednika vlade Miloševića sa popisima tvrtki koje trebaju dobiti državne novce, do na kraju rekordne inflacije, pada životnog standarda građana sa najgorim mogućim tajmingom za uvođenje kune, odnosno eura umjesto kune. No to nije sve, napominje Penava, pa podsjeća na najnovije probleme afere koje su, kaže, izašli iz kuhinje Andreja Plenkovića. Cijelu godinu naravno završavamo u ambijentu afričke svinjske kuge i propasti hrvatskog sela i što nas sada nakon svega dočekuje na samom kraju, kao da to sve skupa nije bilo dovoljno, dočekuje nas afera Mreža, koja bi se mogla zvati i afera pola-pola, gdje vidimo da savjetnik u Ministarstvu gospodarstva traži što za pola naših novaca plaća medije, traži drugu polovicu za sebe, ali što nas tu treba čuditi kad znamo da Andrej Plenković u kontinuitetu rukovodi strankom koja ne samo da ima pravomoćnu presudu, nego je jednako tako bio voditelj kampanje. I ja vas molim da to podcrtamo, čovjeku koji je, sjetite se, imao i dijelio stvari na tri polovice. Znači za sebe, ali i još za druge dvije osobe. Mislim da je svima jasno da je naš predsjednik bio voditelj neuspješne kampanje, neuspješnom političaru Mati Graniću. I rekao bih, nažalost, da je slogan takve politike i takvih ljudi davno prestao biti zna se i pretvorio se u zase. Stanovnici Trnave okupili su se na prosvjedu protiv oduzimanja društvenog doma u tom naselju, koji se želi prenamijeniti u vrtić za otprilike 20 djece. Ističu kako kod dječjeg vrtića Jabuka postoje neiskorištene prostorije upravo za potrebe vrtića, te im nije jasno zašto im se želi oduzeti okupljalište umirovljenika, sportskih udruga, te jedinog registriranog kluba u Trnavi, boćarskog kluba Hajduk Trnava. Na prosvjedu je bio i naš Igor Petrović. Evo, čujemo se, nalazi se ovdje ispred mjesnog odbora Trnava, odnosno društvenog doma Trnava, gdje se održava već treći po redu prosvjed, zapravo prosvjed protiv Tomaševićeve politike prenamjene, kako ih neki opisuju, neadekvatnih prostora u dječje vrtiće. Ono što je zanimljivo je da je ovo treći već prosvjed. Prvi je bio ispred istog doma, onda je bila gradska uprava u pitanju i sada smo opet ispred društvenog doma Trnava. Zanimljiv je slogan ovog prosvjeda, a organizator je također, kao i zadnjih dvoje, gospodin Kavur iz Vijeća gradske četvrti Donja Dubrava. Gospodine Kavur, poštovanje, dobrodošli u Vjetar Zeleni televiziji. Hvala lijepo, lijepi pozdrav vašim gledateljima i hvala što ste se opet odazvali da nam podržite ovdje gdje se dešava, blago rečeno, otimačina. Slogan ovog prosvjeda je da je Tomašević ukrao djeci Božić kao Grinč. Zbog čega?
Pa ja sam ovoga napisao i u medije i ovoga i opet ga nazivam Grinčom, jer znači za Božić djeca dobivaju inače poklone, Božić je vrijeme za veselje, međutim naša dječica ovdje su prije nekoliko dana po nalogu gradonačelnika Tomaševića poslala kamione iz Zrinjevca koji su potrgali sve ove sprave koje smo mi iz vijeća ovoga naravno u prošlih godina platili iz našeg proračuna. Znači, da li je bila neka najava ili su samo došli? Ne, došli su bez najave, pod krinkom noći i bili su gotovi. Ja bi to usporedio sa filmovima gdje su profesionalni lopovi, gdje su oni u nekoliko minuta, a kad sam dotrčao do ovdje, više nije bilo niti jedne sprave na uigrali. Jeste se obratili, što su rekli? Ja sam ih, naravno, nazvao sam gradsku upravu, oni su me spojili sa projektanticom koja mi je objasnila da se ne brinemo, da oni zbog prenamjene vrtića su samo te spravice ovoga uništili, pa da će jedno 100-200 metara ovoga dalje staviti spravice, gdje sam ja pitao, vi ste projektantica, ona je potvrdila da, i pitao sam gdje, jer ovaj cijeli parkić nema 100 metara. Dakle, radi se o tome da oni ne znaju šta rade i rade samo po njihovom ovoga gradonačelniku, odnosno Grinču Senfu Tomaševu. Ono što je zanimljivo, vi ste rekli da ono predizborno vrijeme obećavao više zelenila za i vrtića, zapravo ovo je jedino zelenilo jedini park u kvartu. Tako je, mi ovdje u Trnavi brojimo preko 8000 stanovnika i ovo je jedina zelena površina koju imamo. Ovdje se dječica sa roditeljima igraju, znači mi smo iz Vijeća gradske četvrti kupili nove spravice, prošle godine smo novi vlakić donijeli i stvarno je ovdje mjesto gdje su se roditelji okupljali. Tomašević ovo radi čisto ideološki, znači nema opravdanja. Ja ovdje odgovorno kažem da laže i gospodin Tomašević i laže njegova zamjenica Dolenec. Znači, nisu nam najavili, niti su nam ponudili ovim ovdje ljudima koji imaju preko skoro 400 članova, niti su ponudili drugi prostor. Prostor koji smo mi ponudili je nasuprot dječjeg vrtića Jabuka. Znači, što je problem tamo? To sam čuo da im to ne paše im. Zbog čega? Pa ne odgovara im čisto ovoga ideološki, ništa drugo. Jer niti je Tomašević, niti je njegova zamjenica Dolenec stručna osoba, pogotovo što se tiče gradnje i lokacije vrtića. Dakle, evo, ponavljam, Tomašević koji zna, koji je bio ovdje u predizbornoj kampanji, da je za vrijeme COVID-a bio, znači taj prostor koji smo ponudili, vrtić za dvije grupice od 15 djece. Znači, tu govorimo o 30 djece. On ovdje hoće staviti dvije grupice od 12 djece u neadekvatan prostor. Da, mnogi kažu da se krši zapravo mnogi standardi, da ovo nije prikladno mjesto za djecu. Neki vas optužuju da ste vi protiv djece, što bi mi odgovorili? Pa odgovorio bi građanima ne. Mi ovdje u Dubravi smo, da pače, mi smo svjesni situacije da nema dovoljno vrtića, opet zahvaljujući nesposobnosti sekte Možemo i Tomaševića, i mi smo za da pomognemo. Zato smo i ponudili ovaj adekvatan prostor gdje može se staviti čak i više djece nego što namjerava ovdje, a ovdje totalno neadekvatno, ovdje još imamo azbestosa. Ova zgrada je znači u blizini željezničke pruge gdje vlakovi ovdje neki 20 metara trube cijele dane, pa se pitam kako su poznati ovi iz gradske uprave za azbest. Upoznati su jako dobro i čak sam došao do informacije gdje je gospodin Goluža govorio da prva, znači struka koja je izašla ovdje na uvid prostora, su rekli da je neadekvatan prostor, da se treba izgraditi dva mala WC-a, ali bi se trebali rušiti noseći zidovi. Dakle, Tomaševiću i Dolenec, vi stavljate djecu u neadekvatan prostor, prostor koji je bio vrtić gdje ne trebate ulagati puno, ali vi želite ovdje uložiti milijone čisto ideološki da se riješite gospodina Kavura, da se riješite Dubrave, jer oni su i dan danas ljuti što su unatoč velikoj većini njihovih vijećnika koji su dobili glasove od građana iz Dubrave, nisu dobili vlast. Evo i zadnje pitanje, koji su vaši daljnji koraci? Naši daljnji koraci su sljedeći. Poručujemo gospodinu Tomaševiću, gradonačelniku i njegovoj zamjenici Dolenec. Nećete nas odavdje otjerati, dječicu ćete, vratit ćete nam ove sprave. I neće vam biti dosta dovoljno niti da vam posude i ove nove Rafaele Francuske da nas maknete iz ovog prostora. Mi ćemo stati ovdje, kad dođu izvođači radova, mi ne dopuštamo da ovdje diraju i jednu ciglicu. Totalna blokada. Moj snimatelj može pokazati malo. Zaista su se na prosvjedu se okupilo oko stotinjak ljudi, ako ne i više. No ono što je zanimljivo je da iz ovog društvenog doma, po njihovim riječima, Tomašević ne tjera samo jednu skupinu umirovljenika, jednu skupinu sportaša. Zapravo ovaj društveni dom koriste mnogi. Sa mnom je gospođa
Ja sam Jasna Lončarek-Šimunović, predsjednica Matice umirovljenika podružnice Trnava. A vi ste rekli da vas zapravo doslovno tjera i da nemate prostora gdje ćete. Što dalje? Nas tjeraju. Predsjednik Matice umirovljenika grada Zagreba uputio je prosvjedno pismo gradonačelniku. Gradonačelnik nije osobno odgovorio na taj mail, nego je odgovorio gospodin Pavun, koji je predstojnik neki tamo njegov, u kojem se navode neistine. Da smo mi prethodno obaviješteni i da nam se nude zamjenski prostori. Do dana današnjeg mi nismo dobili ni jedan glasovni poziv od njih, a kamoli pismeni, i da nam se ikakav zamjenski prostor nudi. Mi ovaj prostor koristimo kao podružnica umirovljenika već 20... Ima gdje iš ili ne? Na cestu. Može. Evo još kratko, samo s nama je... Marinko Spajić, tajnik Bočarskog kluba Hajduk Trnava. Vi gubite što? Mi imamo tu prostor koji smo dobili i imamo ga koristiti rješenje do 3. mjeseca. Oni nas tjeraju i bacaju van isto koji sve ostale. A evo, klub će nagodno proslaviti 75 godina i ima tu 60 članova zajedno sa stolnom tenisačima, ostalima kudovima, kulturnička društva. Što bi na kraju poručili Tomaševiću? A čujte, gospodine Tomašević, mi vas želimo primiti u klub. Mladi ste, nama trebaju mladih igrača i dobro ćete nam doći. Ako budete nas slušali, bit će dobro. Ako ne budete, dođite na rakiju ovdje pa ćemo se pozdraviti. Evo, mi sumnjamo da će se gospodin Tomašević odazvati, jer on ne ide baš na ovakve skupove, on to rješava iz ureda. Pratit ćemo ovaj slučaj i ono što je zanimljivo, čuli ste, kad dođu ovdje bageri, oni će stati i neće dozvoliti dalje radove. Obnovljena je gimnazija Tituša Brezovačkog, koja je teško stradala u zagrebačkom potresu. Obnova je krenula još za vrijeme vladavine Milana Bandića, a u novom ruhu otvorio je njegov nasljednik zajedno s premijerom Plenkovićem. Novo ruho stare škole na novim i potpuno obnovljenim temeljima konačno je dočekalo učenike srednje škole Tituš Brezovački. Škola Tituša Brezovačkog jedna je od najstarijih u gradu Zagrebu, pa stoga je i njen značaj tim veći. Ovaj zadnji potres 22. ožujka 2020. opet je ostavio strašan ožiljak na zgradi, u čije temelje utisnuta želja za pomoć siromašnim učenicima željnima znanja i osobnog rasta. No danas uživamo u ozdravljenju i nestanku svih potresnih ožiljaka. Uživamo u najsigurnijoj zgradi na Gornjem gradu, jer smo iz potresa prije 140 godina naučili da se zgradu treba obnoviti cjelovito, s naglaskom na statičku otpornost prema svim budućim potresama i nevoljima koje će prije ili kasnije možda ugroziti. Mi Titušani zahvaljujemo svima koji su na brojne načine pomogli u obnovi, političarima koji su prepoznali važnost zgrade iz koje je prema Matoševim riječima do kraja 19. stoljeća izašla trećina hrvatske inteligencije. Iako sa početkom obnove srednje škole nema nikakve veze, gradonačelnik Tomašević prisvojio je projekt sebi i svojoj upravi. Onda je ovo sedma cjelovito obnovljena škola i ovu godinu, 2023. godinu, smo počeli sa otvorenjem cjelovito obnovljene osnovne škole Petra Zrinskog, kada je završila obnova svih potresa oštećenih osnovnih škola u gradu Zagrebu, a zatvara se sa ovom današnjim otvorenjem cjelovite obnove odgojno gimnazije Tituša Brezovačka, koja je pa vjerojatno i najkompleksniji projekt cjelovite obnove kad govorimo o školama u gradu Zagrebu. A da se prisvajanje projekata nikako nije svidjelo predsjedniku Plenkoviću i jasno je dao do znanja. Puno smo novaca nabavili ovoj Europskoj uniji, ovo što se vi njima zahvaljujete, njima je drago, ali da nismo se angažirali da dobijemo te pare, ne bi oni oklijevali da ih negdje drugdje potroše. To je bit ovoga što govorim. Ovo je veliki izazov za hrvatsku građevinsku operativu i u broju radnika i u vremenu i u cijenama i okolnostima energetske krize i rasta cijena materijala. Nekako nam se puno toga skupilo, ali uz malo strpljenja, uz puno solidarnosti i puno truda, na kraju ćemo biti, ja mislim, ponosni na ono što će ostati, i to trajno, čvrsto i stabilno i sigurno i za učenike i za profesore. Hvala svima i čestitam od srca. Učenici su napokon u svojoj školi, spremni za nove klupe, ali i za stvaranje novih uspomena.
Još je 5 dana do Božića, zadnje pripreme u punom su jeku, ali čini se da naši brojni sugrađani neće imati puno toga za pripremiti. Naime, hrvatski građani plaćaju najskuplji bakalar u Europi, a tradicionalna blagdanska košarica poskupjela je 21% u odnosu na prošlu godinu, upozorili su danas nezavisni hrvatski sindikati predstavljajući cijene ovogodišnjih blagdanskih košarica. Blagdani su pred vratima. Zadnje sitnice za podbor ili blagdanski stol još se uvijek stignu kupiti. A evo i koliko će za njih izdvojiti i naši sugrađani. Jako malo. Dakle, ispod 100 eura sigurno. Cijene? Cijene su visoke i to je razlog zbog kojeg se ne mislim potrošiti puno. Mislite li da su mnogi građani evo, u takvoj situaciji, takvim dilemama? Mislim da jesu, ali neki ipak troše preko svojih mogućnosti, ali to je njihov problem. A ja sam udovac sam, ali što god kupim sve je skupo. Ne računam baš puno za Božić, jednostavno kupim šta mi treba. Evo, sad sam kupila 3 kila muzgavaca, to je 17 i nešto eura. Sama sam pa neću puno potrošiti, idem djece pa onda. Kako gledate na poskupljenje ovih blagdanskih delicija? Strašno. Nemoguće. Ko će se to uopće moći priuštiti? Koliko građana? Tajkuni. Slažu se s tim i u nezavisnim hrvatskim sindikatima. Oni su naime predstavili ovogodišnje cijene blagdanskih košarica, čiji su iznosi itekako papreni. Ona najskuplja košarica, jedina u duhu tradicije, ona sadrži i negdje doista u najvećem dijelu samo prosječne cijene koje smo prikupili za pojedine artikle i ona ove godine iznosi 417 eura i nešto sitno centa. Ona srednja košarica gdje smo već pomalo gledali ne samo prosječne cijene nego smo izvlačili negdje i poneku akcijsku cijenu, ona je na razini 176 eura i nešto sitno centa. Ona najskromnija košarica koja doista je ono dno dna što bismo rekli po samoj mogućnosti obilježavanja, ona je završila negdje na 98 eura i nešto sitno centa. To je, tvrdi Sever, značajno poskupljenje u usporedbi s lanjskom godinom. Ovogodišnja, ona najskuplja tradicionalna košarica, poskupjela za 21%. Ona srednja košarica poskupjela je za 15% i ona najskromnija, najsiromašnija košarica poskupjela je za 9%. Kad smo radili upravo i ovu najsiromašniju, tu smo doista slistili sve i moram priznati da je ovo i prvi puta od kad radimo košaricu da se cijela najsiromašnija košarica, ona najskromnija košarica, temelji samo i isključivo na akcijskim cijenama koje smo pobrali za pojedine artikle. A ovogodišnje rak rane svih košarica su upravo ovi artikli. Bakalar, možemo slobodno reći, nažalost, plaćamo sigurno najskuplje u Europi. Čak i zemlje koje tradicionalno jedu više bakalara, pa i zemlje koje su možda i udaljenije od Norveške, od onih sjevernih zemalja, imaju jeftiniji bakalar nego li što je to kod nas. Proboj se događa jednako tako na području odojka. Odojak, svi znamo zbog čega, nema ga, afrička svinjska kuga, nedostatak. Njegova cijena je poletjela lagano u nebo. Slično se događa i sa janjetinom. Događa se zanimljivo i sa puranom. Dakle, na jednoj strani purica je letjela i preko 10 eura. Možda svi oni koji si ih ovog Božića ne mogu priuštiti, ipak prije otkriju njegovu pravu bit od onih pune blagdanske trpeze. U idućim minutama donosimo vam novosti iz Zagrebačke županije, zato i dalje ostanite uz nas. U proračunu Zagrebačke županije za iduću godinu za braniteljsku populaciju osigurano je nešto više od 177 tisuća eura. Najznačajniji iznos, gotovo 80 tisuća eura, bit će dodijeljen putem javnog natječaja udrugama proizašlim iz Domovinskog rata. Sredstva će se koristiti za prioritetne programe i projekte brige za branitelje i članove njihovih obitelji, s raspisivanjem natječaja planiranim u prvoj polovici godine. Cilj je jačanje kapaciteta udruga na lokalnoj razini, pružajući zdravstvene, socijalne i humanitarne usluge.
Roditelji s pravom na status roditelja njegovatelja iz Svetog Ivana Zeline dobit će božićni dar od 50 eura. Grad je odlučio povećati cenzus mirovine za isplatu božićnice na 550 eura, uključujući i roditelje njegovatelje. Božićni dar bit će uplaćen na IBAN roditelja prema podacima iz Hrvatskog zavoda za socijalni rad područnog ureda Sveti Ivan Zelina. Ova inicijativa grada ima cilj obuhvatiti što veći broj građana u potrebi te pridonijeti blagdanskom veselju obitelji u zajednici. Zagrebačka županija dodijelila je 45 stipendija za učenike i 30 za studente. Mjesečni iznos stipendija iznosi nešto više od 79 eura za učenike i 159 eura za studente, a isplaćivat će se tijekom 12 mjeseci godišnje. Za učenike 20 stipendija bit će dodijeljeno prema kriteriju izvrsnosti, uključujući do 3 stipendije za zanimanja glazbenog smjera. Dodatno, 25 stipendija dodijelit će se prema socijalnom kriteriju, pri čemu će 10 stipendija biti namijenjeno učenicima koji se obrazuju za deficitarna zanimanja. U skladu sa strategijom zelene urbane obnove Dugog Sela planira se revitalizacija dijelova Birtovog klanca i izgradnja biciklističko-pješačke staze prema šumi Starjak. Projekt će se realizirati u tri faze s dobivenim građevinskim dozvolama, obuhvaćajući produljenje šetnice od ulice Vladimira Nazora prema Vincelirskoj ulici preko ulica Ivana Gorana Kovačića, Tina Ujevića i Stjepana Ferenčaka. U okviru projekta Birtov klanac će biti zatrpan, a cijelo područje će proći kroz hortikulturno uređenje. Pogledajmo i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu pretežno djelomica sunčano, ujutro moguće s maglom, prema večeri postupno na oblačenje. Zapuhaće umjeren jugozapadni vjetar, najniža jutarnja temperatura od minus 1 do 2, najviša dnevna oko 8 celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji u noći i ujutro mjestimica je povećana na oblaka, lokalno slaba kiša u gorju i susnježica. Ponegdje se u unutrašnjosti može stvarati magla. Zatim će prevladavati sunčano uz postupan porast na oblake sa zapada. Tijekom noći na kopnu uz mogućnost za malo kiše. Zapuhat će umjeren jugozapadni vjetar u višem gorju i jak. Na Jadranu bura u slabljenju i okretanju na sjeverozapadni i jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 3 na Jadranu od 6 do 11. Najviša dnevna od 7 do 10 na kopnu te od 12 do 16 celzijevih stupnjeva duž obale. Utjecaj vremena na meteoropate i kronične bolesnike će biti povoljniji u prvom dijelu dana i kvarit će se kasnije. Uz jugozapadni vjetar u unutrašnjosti te nešto više temperature zraka u cijeloj zemlji, osjetljivi meteoropati se mogu žaliti na umor i slabiju koncentraciju. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici mogu biti pojačanog intenziteta. Ovime smo stigli do kraja naših središnjih vijesti. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.